Ili vlada sazna šta je predsjednik s njim pričao? Ne znam koji je karakter toga posjeta, o čemu su oni razgovarali i kako je do tog posjeta došlo, tako da nemam tu informaciju da bi sad mogao komentirati sadržaj toga. Vidim da je objavljeno da su se sastali, o čemu su oni razgovarali, ne znam ili u priopćenju tome je navedeno, ali mislim, valjda bi bilo korektno da se to najavilo i da se pojasnilo o čemu se radi. U pitanju je čovjek kojem Europska unija razmišlja o uvođenju sankcija, Ujedinjeno Kraljevstvo mu je već uvelo sankcije, SAD mu je već uveo sankcije, on ulazi u hrvatski zračni prostor, sastaje se s predsjednikom, a da o tome nitko unaprijed ne kaže ništa. Kakvu to štetu u vanjsko-političkom smislu može ostaviti na Hrvatsku? Čujte, nisam stručnjak za vanjsku politiku, niti ministar vanjskih poslova, da bi ja to sad mogao procijeniti u ovom trenutku, ali meni to ne djeluje dobro, a evo, a drugima koji su u tom području da to komentiraju, ali svakako ako postoje nekakva pravila dolaska, najave dolaska i najave sastanka i tema sastanka, to bi bilo dobro da se objavilo unaprijed.